Mjera saradnje Srbije i Hrvatske ne smije biti mjera poniženja građana Srbije i srpskog naroda, izjavio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić povodom odgađanja susreta sa hrvatskom predsjednicom Kolindom Grabar-Kitarović. Komentarišući izjave iz Hrvatske zbog podizanja spomenika majoru JNA i Milanu Tepiću, Vučić je rekao da problem predstavlja obilježje čovjeku koji je dao svoj život za zakletvu, a ne terorista Miro Barišić koji je osuđen pred švedskim sudom. Što se tiče spomenika principu junacima sa Košara, majoru Tepiću, ali nadam se da će biti bar pločom obeležena smrt Stojadina Mirkovića. Pa ti ljudi su dali zakletvu Jugoslovenskoj armiji, dali zakletvu Jugoslovenskoj zastavi. Ti ljudi su dali zakletvu kasarni i vojsci čiji su pripadnici bili, a ne hrvatskom MUP-u koji im je tražio da se predaju. Jesu to činjenice ili nisu ljudi?